Kada smo malo prije u našem uvodu ustanovili na osnovu kojih ćemo Božjih pravila razumijevati Božju riječ, rekoh, sada možemo napokon krenuti u proučavanje same Božje riječi, razumijevanje stih po stih. Čitamo naravno iz knjige Poslanika na samom početku, čitamo prvo poglavlje gdje se govori o stvaranju svijeta i svega u svijetu. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Zemlja je bila još pusta i prazna. Tama je ležala nad bezdanom. Duh je Božji lebdio nad vodama. Tada reče Bog. Ovdje u ova dva i pol stiha, ono što vidimo, ono što još uvijek ne možemo prepoznati na osnovu ovih riječi koje čitamo, ali koje kao poznavatelji Božje riječi razumijemo što, koga zapravo vidimo, vidimo Boga. I to vidimo Sveto Trojstvo. Naravno, ponavljam, na osnovu ovih riječi mi ne možemo dokazivati Sveto Trojstvo. Ali jednom kada čovjek pročita biblijske tekstove, onda može u stihovima koje je čitao, koje nalazi posvuda u Bibliji, prepoznati, sa novim znanjem bolje poznavati ono što čita. Dakle, ovdje vidimo Boga koji stvara nebo i zemlju. Vidimo Duh Božji koji lebdi nad vodama i vidimo kako Bog stvara svijet po riječi. Znamo vrlo dobro kako počinje prvo poglavlje Evanđelja po Ivanu o riječi koja je bila Bog, koja je jest Bog i po kojoj je stvoreno sve što je ikada stvoreno. Ta riječ, kasnije u 14. stihu istoga poglavlja, znamo kako govori da se nastanila među nama, da se otjelotvorila, da je postala likom jedan od nas. Isus Krist, koji se tada rodio. On je ta riječ koja je sudjelovala u stvaranju, po kojoj je sve stvoreno. Dakle, već u ova tri prva stiha vidimo, oni koji znaju to prepoznati, vidimo Sveto Trojstvo. I što vidimo u ta tri stiha? U početku stvori Bog nebo i zemlju. Dakle, opisuje se kako je Bog na samome početku. Čega? Na samome početku svega što je ikada stvoreno, sveg stvorenja, onoga što nazivamo svemirom. Kako je taj prostor i to vrijeme izgledalo prije tog stvaranja? Nije bilo doslovno ničega. Kaže, tama je ležala nad bezdanom. Podijelit ću sa vama jednu pomalo osobnu ideju koju ne nalazim na mnogo drugih mjesta. Tama nije nešto. Tama je ništa. Tama je nedostatak svjetla. Kada imamo tamu, to ne znači da imamo nešto, nego da jednostavno nema svjetla. I u fizičkom smislu, čisto fizikalnom smislu, u smislu fizike kao ljudske discipline, ljudske nauke, tama nije nešto. Svjetlost je nešto. Svjetlost ima svoj izvor, ona predstavlja magnetno i valno zračenje, čestično, i ono predstavlja nešto. I to je svjetlost u fizikalnom smislu. U duhovnom smislu, svjetlo je sve ono dobro što dolazi od Boga. Ali tama ostaje ono što je tama oduvijek bila. Nedostatak bilo kakvog svjetla. I kaže da je ta tama ležala nad bezdanom. Doslovno nad prostorom bez dna, nad ništavilom
koje se širilo u svim zamislivim smjerovima i u svojem zamislivom vremenu i u kojem nije bilo ničega. Ni svjetla, u današnjem rječniku bismo rekli ni prostora, ni vremena. Jer prostor ne možeš mjeriti od ničega do ničega, ni vrijeme. No, da se vratimo u Božoj riječi, a ne fizikalnoj interpretaciji današnjeg ljudskog znanja. Kaže, u početku stvori Bog nebo i zemlju. Dakle, to je ideja o kojoj će se govoriti, naročito u prvom poglavlju ovdje knjige Postanka. Ovo u prvom stihu nije doslovno stvaranje. Ovo je najava stvaranja. Ovo je opis onoga što će se dešavati posuda u prvom poglavlju. Dakle, ovo nije trenutak stvaranja, stvorio nebo, stvorio zemlju, postoje. Ne, ovo je opis onoga što slijedi, o čemu se govori. Kako je to izgledalo? Kaže, zemlja je još bila pusta i prazna. Dakle, zemlja je stvorena. Kaže, tama je ležala nad bezdanom. Duh je Božji lebdio nad vodama. Dakle, postojale su i vode. I tada reče Bog, neka bude svjetlost. Dakle, možemo vidjeti kako je stvoreno nebo, kako je stvorena zemlja, kako je stvorena voda i kako je stvorena svjetlost. Te riječi bi neki stari filozofi nazivali elementima. No tada reče Bog, neka bude svjetlost i bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost bila dobra. Kako je to dobro za koje Bog kaže da je dobro? Je li to dobro po nekim ljudskim mjerilima? Je li to znači ono što bi čovjek rekao da je nešto dobro? Ne, ovo su Božje riječi. Ovdje Bog određuje po svojim mjerilima što je dobro, što nije dobro i u kojoj mjeri. Kada govorimo o tome, mi to govorimo iz perspektive ljudi koji čitaju Bibliju, poznaju ju već neko vrijeme, koliko god to bilo, i upoznali su Boga. Upoznali su Boga po svim njegovim riječima i po svemu onome što je svjedočio u našim životima. I spoznali smo kakav je Bog. I zbog toga možemo razumjeti kako ovo Božje dobro nije neko ljudsko dobro, nego Božje. Što znači savršeno dobro. Bog je savršen i ukoliko on nešto, svoje stvaranje, ono što je stvorio, naziva dobrim, mi možemo biti sigurni da je to dobro po Božjim mjerilima. Dakle, iz ljudske perspektive, uistinu, pravo dobro. I vidi Bog da je svjetlost bila dobra. Tako rastavi Bog svjetlost od tame. U ovoj rečenici možemo prepoznati ideju kako Bog je stvorio svjetlost i zbog toga je, ne mogu reći nastala tama, ali zbog, od tog trenutka nadalje smo tam, nismo mogli postojati. Sve tama mogla razlikovati od nečega. Do ovog trenutka tama je bila sve, odnosno sve je bilo ništa. Nedostatak svjetla, nedostatak ičega. A od kada je Bog stvorio svjetlost, tada je počela postojati tama kao nešto što je suprotno od svjetla.
Do tog trenutka nitko, ni Bog, ni nepostojeći čovjek nije mogao razlikovati tamu od bilo čega drugog, jer ničeg nije postojalo. Tako da je Bog na neki način odredio, neću reći stvorio tamu, ali ju je odredio, ograničio ju je, dao joj je postojanje. Nije ju stvorio, ali time što je stvorio svjetlo, je učinio da tama bude nešto u smislu ideje, ne nešto u smislu stvarnosti. I dalje je to jednostavno nedostatak svjetla. No do ovog trenutka nije postojala ni kao ideja. Jednostavno je bilo ništa. Tako dakle rastavi Bog svjetlost od tame, svjetlost nazva Bog dan, tamu nazva noć. I nasta večer i nasta jutro, prvi dan. Bog je, dakle, u toku tog prvog dana stvorio zemlju, stvorio nebo, stvorio svjetlost i razgraničio tu svjetlost od tame. Što je ideja koju nije baš lako shvatiti, zbog toga što mi dnevnu svjetlost smatramo da dolazi od sunca. I uistinu svjetlost dolazi od sunca, od zvijezde, u sredini našeg solarnog sunčevog sistema. Ali u ovom trenutku sunce još nije bilo stvoreno. Tek dolje niže u 14. stihu Bog stvara sunce i mjesece i zvijezde. Svejedno, jasno nam je da je u prvom danu stvaranja Bog stvorio nebo, zemlju, svjetlost, vodu i ograničio to postojanje od nepostojanja. U ovih nekoliko rečenica nalazimo i nekoliko pogrešnih koncepata, ne u Bibliji, nego o Bibliji. Ovdje ljudi, učitelji koji poučavaju Bibliju, a ne drže se Božje riječi, ne postoji drugi izraz nego loši učitelji, prepoznaju stvari kojih nema. Vrlo često, naročito tu u knjizi Postanka, od koje sve kasnije slijedi, u nju umeću ideje, koncepte, događaje kojih nema i onda kažu, aha, evo vidiš, ovdje u ovom prostoru, u ovom vremenu, Bog je stvorio neku rasu ljudi koja je bila prije ljudi, prije Adama. Kažu, ovdje u ovom vremenu došlo je do pada Sotone. Mi ne nagađamo na osnovu Božjih riječi. Mi ne pokušavamo u njima, a naročito ne između njih, isčitati nešto čega tamo nema. Trebamo razumjeti vrijednost i važnost Božje riječi. Zašto ju imamo? Božja riječ, tu kako bi čovjek, mi, svaki pojedini od nas, razumio što je to spasenje, razumio kako može biti spašen i od čega na kraju krajeva je spašen. Dakle, to je prva i osnovna stvar. Božja riječ nam je data kako bismo razumjeli spasenje. Druga stvar koja je podjednako važna, koja nam je data, jest kako bismo mogli živjeti u tom svom spasenju, ne naše posvećenje, na ispunjenje Božje volje za naše živote ovdje na zemlji.
Biblija je, mogao bih reći, u tome savršena, ali ona je savršena u svem, u svojoj cjelovitosti. No u onome za što je namijenjena, u tome je uistinu savršena. Božja knjiga je ograničena. Ona ima određeni broj knjiga samih u sebi, ima određeni broj riječi i nema ničeg izvan toga. Ona nam, Bog je beskonačan, ona nam ne govori sve o Bogu. Ona nam govori sve što čovjek treba znati. Milostivo nam daje i znatno više od toga, ali ono što nam uistinu treba jest razumjeti Boga u smislu kako nas Bog spašava, što to trebamo znati i kako u svom spasenju trebamo živjeti, što trebamo činiti, čega se trebamo čuvati, oko čega trebamo nastojati, koja je dakle Božja volja za nas, kako trebamo živjeti. Nastojati u ove riječi umetnuti neko značenje koje Bog u njih nije umetnuo, to je, ukoliko želim reći blago, onda je to vrlo opasno. Ukoliko želim biti grub i vrlo jasan, to je svetogrđe. Onda u Božja usta stavljamo riječi koje nije rekao. To onda nisu Božje riječi. Tako da trebamo biti jako oprezni sa nekakvim idejama kao što je, na primjer, gap theory, teorija razmaka između pojedinih događaja u samom stvaranju, u prvom poglavlju prve knjige Biblije. Trebamo biti oprezni sa idejom drugog stvaranja. Gdje to piše? To je ono što se uvijek trebamo pitati. Kada nam neki učitelj, kada nam neki čovjek, bilo koji, dolazi sa idejom ovom ili onom o Bogu, o istini o Bogu, o tome gdje je čovjekovo mjesto u odnosu na Boga, uvijek se trebamo pitati, uvijek ga trebamo pitati. Dobro, razumio sam što mi želiš reći, molim te, pokaži mi gdje je to u Bibliji. I ukoliko nas on nastavi uvjeravati bez biblijskog teksta, kako možemo biti u to sigurni? To su u tom slučaju samo riječi čovjeka. Ukoliko vam ja jednostavno nešto kažem, to su ljudske riječi. Ukoliko to ne podržim riječima koje je očigledno Bog izrekao, kako meni vjerovati? Zašto meni vjerovati? Samo sam čovjek. Isto pravilo moramo uvijek primjenjivati za svakog učitelja. Pitati gdje to piše, razumjeti, stvarno razumjeti, osobnim intelektom, a ne slijepim prihvaćanjem, da neke riječi znače nešto. I ukoliko se mi hrvamo sa nekom idejom koju pročitamo, mi se trebamo i dalje hrvati sa tom idejom. Ako nam nešto nije jasno u Božoj riječi, onda trebamo tražiti objašnjenje. Ali aktivno tražiti objašnjenje. Ne očekivati da će nam netko, bilo koji učitelj, bilo koji čovjek, dati jednostavno formulu, objašnjenje, i onda ćemo mi vjerovati u formulu. Ne, mi trebamo vjerovati u Božju riječ. Dakle, ukoliko neko žele ovdje umjetnuti pad Sotone ili nekakvu ljudsku vrstu koja je nastala, koju je Bog stvorio prije čovjeka, pa od nje odustao i stvorio ljudsku vrstu, nas, jel? Onda ćemo ga pitati, gdje ti to piše? Nigdje. Ne možemo u takve stvari vjerovati. Jer ili vjerujemo da je Božja riječ savršena, potpuna, cjelovita i dostatna. Ili ne vjerujemo.
Ukoliko to vjerujemo, ta vjera nam dolazi ne od nas, ne zato što smo mi neobično pametni, intelektualno zreli, mudri ljudi koji znaju procijeniti što je istina, što nije, nego nam je ta mudrost i ta istina data od Boga. Ili nam je data, ili nam nije data. Onima kojima je data, mogu prihvatiti taj koncept, tu ideju, da ćemo vjerovati samo Božju istinu koja nam je data u Božoj riječi, a ne u nekakve nepogrešive ljudske učitelje ili nekakva tradicionalna tumačenja ili u nekakva umetanja nečega što tamo ne piše ili izbacivanja iz Biblije onoga što je Bog tamo stavio. No, u svakom slučaju, knjiga Postanka. Dakle, vidimo 6 dana stvaranja. U tih 6 dana stvaranja vidit ćemo kako je u prva 3 dana, to možemo tako malo ugrubo podijeliti, nije savršeno podijeljeno, ali to je to, taj koncept, ta ideja. Kako je u prva 3 dana stvaranja Bog stvorio svemir. U druga 3 dana stvaranja Bog je ispunio svemir. U prvom danu u kojem smo dakle čitali ovaj tekst, vidjeli smo kako je Bog stvorio svjetlost. I razumjeli tu ideju da je tama odsutnost svjetlosti. Tamo gdje imamo svjetlost, tamo nema tame. Tamo gdje nema Božje svjetlosti, tamo se nalazi tama koja nije nešto, nego je ona odsutnost svjetlosti. I vrlo važna stvar koju smo čitali, Bog je 2 puta spomenuo na tom mjestu, kako je Bog za to rekao da je dobro. Dobro po Božjoj mjeri. I to što dolazi od Boga, sve što je stvoreno po Bogu, to je dobro. U tome prepoznajemo kako je odsutnost Boga zlo. Baš kao i tama. Zlo ne postoji samo po sebi. Postoje zla djela. Postoje čak i zli ljudi. Ljudi koji uglavnom ili čak i u potpunosti samo čine zlo. Sve što čine je zlo. Ne znam baš za takve, ali vjerujem da postoje i ljudi koji su zli u potpunosti. No, zlo nije nešto. Zlo je ništa. Zlo je kada nema Boga, ne u smislu da nema Boga, kada je tama, kada nema Božje svjetlosti, kada u nekom biću, u nekom čovjeku, on odluči da neće slijediti Božju istinu i Božje dobro, nego da želi raditi suprotno, živjeti po svojim, a ne Božjim mjerilima. Ukoliko živa po svojim, a ne po Božjim, a svako, sve što dolazi od Boga je dobro i sve dobro što nam dolazi je od Boga, to znači da ta načela po kojima to biće, taj čovjek živi, da je to zlo. Kasnije ćemo vidjeti kako je zlo kada onaj koji nije Bog hoće, želi biti Bog, želi biti vječan. No dakle, Bog je uistinu sve dobro. Možemo vidjeti što se desilo nakon tog 5. stiha, nakon tog 1. dana. 2. dan, 6. stih. Tada reče Bog, neka bude svod posred voda
i neka rastavi vodu od vode. Što to točno znači? Ne znam. Znam samo ono što nam Bog kaže. Neki zamišljaju ideju, neki kršćani, neki kršćanski teolozi, zamišljaju ideju takozvane hidrosfere. Vode koja obmata zemlju, zemljenu kuglu. Takozvani predpotopni ustroj zemlje. Zemlju bez kiša. Sjećamo se potopa, sjećamo se koliko je kiša potopa iznenadila ljude, zbog toga što prije toga kiša nije bilo. Voda je izvirala iz zemlje, izbijala iz tla i napajala sve bilje i sve što je trebalo vodu. Tako da, ovo razdvajanje nebeske vode od voda na zemlji, govori li tu o oblacima koji obmotavaju zemljenu kuglu dok su tekuće vode rasprostrte na zemlji kao danas? Ukoliko postoje oblaci, to znači da bi iz tih oblaka padala kiša, a mi znamo da kiše nije bilo. Tako da, velim, neki teolozi govore o ideji hidrosfere. Sfera je kugla, znači vodenog omotača oko zemlje. Ponovo pročitajmo te riječi. Tada reče Bog, neka bude svod posred voda. Neka bude svod. Znači, poput neba. Ne u smislu nebesa, ne u smislu Božjeg boravišta, iako on boravi svugdje, svod je ono što se prostire iznad ljudskih glava. Svod može biti nebeski svod, gledan sa zemlje, može biti svod kuće, strop, plafon, može biti strop bilo kojeg objekta, poput svod mosta koji se nadvija nad nama. Što to točno znači? One stvari koje ne razumijem, ja ću vam jednostavno reći, ne znam što točno ovo znači. Znam što te riječi znače, znam kako su nam date i znam kako ih trebamo prihvatiti jer su Božja istina. No, kako je to uistinu izgledalo? Na samom početku, prilikom drugog dana stvaranja, još u vrijeme prije nego što su stvorene bilo kakve životinje i biljke, ili prije nego što su stvorene nebo, mjesec i zvijezde, ne znam. Znam pročitati, znam razumjeti pojedine riječi i učinit ću sve kako bih te riječi objasnio sa onime što mogu podržati iz Božje riječi. Neću im nastojati dati neko moje osobno značenje, neću vam reći ja mislim. Ne. Što mi možemo zaključiti na osnovu onoga što nam Bog sam kaže? Još jedno. Tada reče Bog, neka bude svod posred voda i neka rastavi vodu od vode. Dakle, taj svod koji je Bog stvorio posred voda i na neki način razdvaju vodu od vode. Koju vodu od koje vode? Tako učini Bog svod. Ja to doživljavam, ja to vidim kao nebeski svod. Dakle, tjelesno nebo koje se prostire nad zemljom. Ono što vidimo danas nad našim glavama. I tako se dogodi. Svod nazva Bog nebo. Trebamo jako dobro razumjeti razliku između, u hrvatskom jeziku, jel? Razliku između neba i nebesa. Nebo je omotač. Zračni omotač oko zemlje koji se prostire do prestanka atmosfere. Često se u Bibliji prevodi ono što bismo trebali zvati nebesa, prevodi se kao nebo.
no to nije taj prostor. Ovdje vidimo kako je Bog svod koji je stvorio nad zemljom, nad planetom, nazvao nebo. To je dakle ono što je Bog učinio tijekom drugog dana. I kaže, i nasta večer, i nasta jutro, drugi dan. Ponovo velim, to je stvaranje drugoga dana. Možemo sada razumjeti i stvaranje što je Bog stvorio tijekom trećeg dana. Kako je Bog stvorio kopno i sve biljke na zemlji. Tada reče Bog, dakle, deveti stih, dakle, nakon drugog dana, treći dan. Tada reče Bog, neka se voda pod nebom, znači li to da je voda bila i na nebu, ali u svakom slučaju zapovjedio je neka se ona voda koja je pod nebom sakupi na jednome mjestu i neka se pokaže kopno. Dakle, do tada je voda, definitivno sada vidimo, obmatala cijelu planetu Zemlju. Posuda je bila voda. Od ovog trenutka, od ove Božje zapovjedi, pokazalo se kopno. Dakle, voda se razmakla, kopno je, vjerujem da bismo mogli reći, se uzdiglo, no? Pokazalo se kopno. I tako se dogodi. Kopno nazva Bog zemlje. Skupljenu vodu nazva more. Dakle, razdvojio je vodu na taj način da se pokazalo kopno, stvorio je na taj način zemlju, tlo, čvrsto tlo, i stvorio je more. I ponovo vidimo onu ključnu napomenu, Božju ocjenu, Božju prosudbu. I vidje Bog da je bilo dobro. Opet ću naglasiti, ne nekakvo, ne tako loše dobro po ljudskom mjerilu, nego savršeno dobro po Božjem mjerilu. Baš onako savršeno kako je savršen Bog. 11. stih. Tada reče Bog, neka pusti zemlja iz sebe travu, bilje što nosi sjeme i plodonosno drveće što rađa plodove. Prema svojoj vrsti. Mi danas kada razmišljamo o različitim biljkama i životinjama, govorimo o vrstama. Bog ovdje također govori o vrstama. Znači li to da je Bog ovdje stvorio baš svaku pojedinu varijaciju? Ili je stvorio vrste. Vrste su različiti oblici bilja. Ovdje stvara biljke, ne životinje. Dakle, ovdje je stvorio ono što se razlikovalo stabla, stvorio je travu, svako prema svojoj vrsti. I vidimo kako je dao perspektivu tom životu. On nije samo stvorio taj život, nego je stvorio način na koji će taj život se dalje razmnožavati, se dalje širiti. Kaže, prema svojoj vrsti, plodove što u sebi samima nose svoje sjeme na zemlji. Dakle, nije stvorio biljke koje će jednostavno živjeti, nego biljke koje se mogu razmnožavati, koje nose svoje sjeme na različite načine, kao što poznajemo danas različite načine na koji se sjeme biljaka širi, no? Od sitnog poput praha do velikog poput oraha ili nečeg većeg.
Dakle, to je plodonosno drveće što rađa plodove prema svojoj vrsti, plodove što u sebi samima nose svoje sjeme na zemlji. Dakle, Božje stvaranje nije bilo jednokratno, u smislu da ga je samo stvorio, nego ga je stvorio da bude samoodrživo. I da ima svoju svrhu. I tako se dogodi. Zemlja pusti iz sebe svako vrsno, opet prema vrstama, dakle. Zeleno bilje što nosi sjeme i drveće što rađa svakovrsne plodove u kojima je sjeme. Razumijemo koliko puta naglašava to sjeme, jer je ključna stvar što Bog nije stvorio samo život, nego samo održiv život. I vidi Bog da je bilo dobro. I nasta večer, nasta jutro, treći dan. Ponovo, Bog je stvorio sve bilje, nakon što je razdvojio kopno od voda, dakle, razdvojio vode od kopna, stvorio kopno i stvorio je tokom tog trećeg dana sve biljke na zemlji. Naglasit ću još jednom, svaku prema svojoj vrsti. I što je zaključio? Ponovo izjavio. Vidje Bog kako je to dobro. Po njegovoj božanskoj procjeni. To su bila prva tri dana stvaranja. Sljedeći puta možemo nastaviti sa sljedeća tri dana stvaranja.